Evo, ni predsjednik ni premijer ne polažu vijence na grob Franje Tuđmana, kako to komentirate? Kako bih komentirao? To je njihov odnos prema suvremenoj hrvatskoj državi, za čije stvaranje je najzaslužniji, naravno, dr. Franjo Tuđman, najveći Hrvat 20. stoljeća, obnovitelj hrvatske države, koji nije samo baština Hrvatske demokratske zajednice, nego hrvatskoga naroda i hrvatske povijesti. Prema tome, ljudi koji to nisu shvatili, koji nemaju snagu shvatiti i nemaju ljubav prema svojoj domovini, nikad neće shvatiti veliko djelo doktora Tuđmana. Naravno, u hrvatskom narodu što više prolazi vrijeme od njegove smrti, on je sve veći i značajniji. Ja? Cijeli li se dovoljno nakon 15 godina smrti uloga Franje Tuđmana u stvaranju Hrvatske? Ne. I zato što smo možda bili naivni u jednom trenutku i pomislili da oni kojima smo ponudili tada i kojima je doktor Tuđman ponudio pomirbu i dao ruku, da će prihvatiti ideju o hrvatskoj neovisnoj, samostalnoj državi, suverenoj, demokratskoj. Kad smo u tom trenutku naivno pomislili da će to biti tako, danas vidimo da ne. Danas se pokušava devastirati sve ono što je doktor Tuđman stvorio, ponižavaju se, relativiziraju se naši branitelji, svi ideali koji smo tada imali i mi se s time ne mirimo, zato ćemo pobijediti na izborima i reći doviđenja lažnoj hrvatskoj socijaldemokraciji, jer mi želimo domoljubnu socijaldemokraciju, ona je potrebna svakoj državi. Naravno, mi narodnjaci, baštinici ideja, rekao bih i političke doktrine doktora Tuđmana, ćemo čvrsto držati ono što je on zasadio u temelju hrvatske države.